vidi se iz daljine da zlo skriva. Po tome odmah znamo tko je zlikovac, a tko ne. Da bi bio film o vitezovima, one ne bi bile tu. Po tome odmah znamo tko je ljenčina, a tko sportaš. Netko me smišlja, traži, šije ili posuđuje da bi svaki lik izgledao baš kako treba. Tko je to? Kakav je posao kostimografa? Pa meni je zanimljiv zapravo, zato što je kreativan. Da li je teško napraviti kostime za jednu predstavu? Pa onaj ko zna, njemu nije teško sigurno. Onaj ko ne zna, sigurno će mu biti teško. Novi kostim ružnog pačeta, ovo je suknja pačića. Pa uglavnom se pazi na odabir tkanina, materijala od kojih se izrađuju kostimi, da bi kostim bio što vjerniji. Onda na boje, ne bi trebao oduzimati previše pažnje ponekad, ali treba naglasiti ono što je bitno kod uloge. Što vi mislite, čini li odijelo čovjeka? Pa mislim da ne čini, to je moje osobno mišljenje, ali vidjeli smo da u stvari i čini. Zato što većina ljudi se neće obratiti nikome koji je jako loše obučen, a zanimljiviji su oni koji su zgodni, dotjerani i po posebnoj modi odjeveni. Dobar dan. Dobar dan. Što mislite, da li odijelo čini čovjeka? Ne. Lijepo je se lijepo obući, ali da ga baš čini čovjekom, mislim da ne. Da li vi mislite da odijelo čini čovjeka? Da, mislim. Ne, apsolutno. Djela čine čovjeka, a ne odijelo. Okay. Hvala. Hvala. Da li mislite da kostimi daju super moći? Pa mislim da ne. Oni više odražavaju karakter nekog lika koji je u predstavi ili na filmu i to je to, ali ne daju nikakvu super moć. To je samo kod Supermana i tako njemu sličnih. Hvala. Molim, hvala tebi. Dragi gledatelji, slijedi kratka filmsko-reportažna priča kako kostimi mogu dati super moći. Uživajte. Kad neko ostane izvan igre, kreće raditi svoju. U filmu odjeća nije samo ono što nosimo, već ono što možemo postati. U ovoj igri mi postavljamo pravila. Što se događa? Di smo mi? Ajme stani. Kao da je to nekakav zid. Da barem imamo nekakav ključ. Ajme ljudi, stvara se ključ. Možda to bude moć. Kako si pametna? Ja ništa ne vidim. Ja imam moć svjetla. Šta? Hajde. Svjetlo. Karte. Možda nas one vode do izlaza. Možda nas one vode do izlaza. Hajde. Ajmo moć pogoditi. Sjetite se onog kruga. Kad se ljudi povežu, igra se mijenja. Krug uvijek može biti veći. Kostimi mogu promijeniti film, ali ljudi mijenjaju priču.